Civilno društvo je prostor slobodne suradnje i udruživanja građana koji žele ostvariti različite društvene ciljeve. Upozoriti na društvene probleme i povezati se s onima koji su zainteresirani za slične teme kao i oni. Pravo na slobodno udruživanje jedno je od prava koje jamči Ustav Republike Hrvatske. Radi djelovanja u ostvarivanju raznih društvenih ciljeva, građani se najčešće organiziraju u udruge. Zamislimo udruživanje kao zajedničko putovanje. Da bi zajednički putovali, suputnici se moraju dogovoriti oko mogućih odredišta i kako do njih stići. Tako i svaka udruga ima svoje članove, misiju i viziju, te redovita planiranja kako bi taj put bio što uspješniji. Udruga je u Hrvatskoj veliki broj i bave se različitim temama. Od primjerice strukovnih udruga, udruga osoba s invaliditetom, braniteljskih udruga, udruga koje se bave zaštitom ljudskih prava, udruga za zaštitu potrošača, do udruga koje okupljaju ljude zainteresirane za neki hobi, umjetnost ili sport. Udruge imaju članice i članove, često imaju volontere, a mogu imati i zaposlene osobe te su dužne obavljati svoje aktivnosti na način koji je transparentan i odgovoran. Dužne su objavljivati izvještaje o svojem radu i financijske izvještaje. To je osobito važno za udruge koje se javljaju na natječaje za sredstva iz javnih izvora, poput državnog proračuna Republike Hrvatske, fondova Europske unije. Za djelovanje kroz civilno društvo važne su solidarnost i vještine suradnje. Civilno društvo temelji se na ravnopravnosti. Važno je prepoznati da smo međusobno po mnogo čemu slični i po mnogo čemu različiti, a imamo jednaka prava. Jedino zajednički i kroz međusobno uvažavanje možemo graditi bolje društvo. Solidarno, pravedno i uključivo društvo u kojem će svatko od nas moći ostvariti svoje potencijale.